Doktor Semir Osmanagić, danas mi je posebno zadovoljstvo da pozdravim aktivistkinju i borca za ljudska prava i slobode u punom smislu te riječi, autoricu knjige Urota protiv čovjeka, jeste, inače magistricu znanosti, Arnu Šebalj iz Zagreba. Semirovih pet pitanja, Arni Šebalj, prvo pitanje, tko je Arna Šebalj? Arna Šebalj je jedna budala koja radi ono što većina, najveći dio, ne radi ništa. Kćerka jedinica, ponosna, ponosnih roditelja, prekrasnih Franje i Jelene, pokojnih nažalost, koja je tu gdje je. Kako se postaje Arna Šebalj? Pa to se vjerojatno rodite s time. Tako živite. Roditelji su očito usadili sve što su mogli u mene, a bili su hrabri, krasni ljudi, obrazovani, puno stariji od mene, porijeklom Ličani, prema Otočcu iz Križpolja, Jezerana. I vjerojatno je to učinio odgoj, vjerojatno geni, vjerojatno moja hrabra majka, bila je probitačna i borac. I vjerojatno moj smireni, staloženi otac koji me učio puno tome. Tako sam odgajala i svoju djecu, imam i dvoje djece. Arna i duhovnost. A da, to je kod mene oduvijek prisutno. Rasla sam uz to. Dragi Bog je bio vodilja, 10 zapovjedi zakon. I danas smatram da nam je dovoljno poštivati 10 zapovjedi, voljeti čovjeka i poštivati svakog preko puta sebe, biti ponizan i biti s Bogom. Arna za 5 godina? Ne znam. Nepredvidivo je što će biti za 5 minuta, kamoli za 5 godina. U današnje vrijeme mislim da je iluzija bilo što tako reći. Arna, evo već drugi dan u našoj bosanskoj dolini piramida, u srcu Bosne, obišli smo muzej, tunele iz drugog pokušaja, naš prelijepi park Ravne 2, kakvim dojmovima ideš kući? Pa idem sa fascinantnim dojmovima, sa spoznajom da od prirode ne smijemo nikad odustati, da pripadamo isključivo prirodi i da sam se našla u kraju u kojem žive krasni gostoljubivi ljudi. Bili smo sinoć u gradu, prošetali smo, bili smo na kavi uz rijeku. Bila sam danas s vama u tunelima, bez ikakvog straha, bez ikakve primisli od straha. U njima sam fantastično disala, unutra je krasan, svježi zrak, neka posebna energija. Ali općenito osjećamo se nekako oblađeno i smireno ovdje. Baš smo razgovarali, bilo bi dovoljno donijeti ležaljke, biti u prirodi, negdje uz ono cvijeće, uz onu krasnu vrbu kao cvijet i uživati. Tako je bilo i sinoć. Jeste. I bonus pitanje, kad sam već ovdje. Ova jesen što nam dolazi, zima, kako je vidiš? Pa obzirom da od ožujka 2020. kad sam počela pisati, jer ja nisam novinar, ali sam se tome predala u potpunosti i posvetila zaista svim svojim bićem i svaki svoj trenutak tome dajem i puno vremena trošim na sve to skupa, bez imalo straha. Rekla sam tada, obzirom da nas nema hrabrih i obzirom da nisu spremni na ono što jedino smatram da je ispravno, a to je bojkot, bojkot svega, takva je situacija i danas, ljudi su ucijenjeni, dovedeni u razno različite situacije, na globalnom nivou program se provodi i dalje, nije vjerovat apsolutno ničemu ovo popuštanje, trenutno koje je, ono ima i političku svrhu, dolazi turistička sezona za koju se bojim da neće biti kao ono što su bile dosadašnje, ali se bojim da bi se moglo dogoditi recimo na jesen, obzirom da je kriza sve veća, da su cijene galopirajuće, o tome sam pričala, da je nestašica artikala. Kao što znamo, mnoge zemlje su zabranile izvoz pojedinih proizvoda, zabranjeno izvoz pšenice. Ukrajina je u situaciju kako je, ne razumijem te apsolutno uvjetovanja i sankcije. Njemačka sankcije uvodi, a u biti uvozi nikad više i to su vrlo čudne okolnosti. Mislim da će biti onako kako mi napravimo i odlučimo. Divno, zahvaljujem na dolasku, uvijek si dobro došla. Hvala, najljepše.
Hvala lijepa.